Hajduk i Dinamo ne trebaju plaćat kazne Torcide i boisa. Hajduk po ko zna koji put mora platit kaznu. Ovaj put 5900 eura, jer je Torcida pjevala pjesme kojim nije mjesto ni na stadionu, a ni na ovom svijetu. Dobili su kaznu i 11.000 eura, jer je Torcida zaparila 15 baklji. To čak donekle još i razumijem. Hajduk nije dobro organizirao zaštitare, pa su baklje mogle ući na tribinu. Ali kako Hajduk može utjecat na to hoće li se random skupina ljudi početi derat da želi pobit navijače rijeke? Realno ne može. Isto vrijedi i za Dinamo. Bojsi skandiraju diskriminirajuću poruku članu uprave, a onda Dinamo to mora platit. Postoje kamere na stadionu, postoje kamere na tribinama. Kazni navijače i kazni pojedince, a ne klub koji objektivno nema veze s tim. Šta vi mislite? Ko treba platit kaznu?